Europa je stvorena da zaebe SAD. It was formed in order to screw the United States. Nedugo nakon što je izvrijeđao ukrajinskog predsjednika u Bijeloj kući. Because let me tell you, you don't have the cards. With us, you have the cards. But without us, you don't have any cards. A Dmitrij Medvedev, Putinov zamjenik u Ruskom vijeću sigurnosti, je napisao na X-u. Telefonski razgovor između predsjednika Putina i Trumpa pokazao je dobro poznatu ideju. U blagovaonici su samo Rusija i Amerika. Na jelovniku lagana predjela, briselske prokolice, britanska riba s krompirićima i pariški pijetao. Glavno jelo je kotlet na kijevski način. Uživajte u obroku. Te rečenice su mala selekcija svih uvreda koje se europski vođe morale trpjeti u zadnje vrijeme. Europa je u prošlosti obično imala umjerenu reakciju na provokacije, no ovaj put situacija je drugačija nego ikad prije. Uz rusku agresiju u Ukrajini, na granicama EU-a, otvoreno neprijateljstvo američke strane je učinilo mnogo puta spomenutu rečenicu "Ovo je poziv za buđenje Europi", istinitom kao nikad prije. I Europa je reagirala. Francuska i Ujedinjeno kraljevstvo okupljaju koaliciju koja će postaviti mirovne trupe na tlo u Ukrajini, a Njemačka ukida kočnicu za zaduživanje i gura plan od 500 milijardi eura investicija u infrastrukturu i naoružanje. Na posljedku, Europska komisija donosi plan Rearm Europe, ponovno naoružavanje Europe, i uz suglasnost država članica donosi bijelu knjigu o europskoj obrani, dokument koji donosi strateški okvir za sigurnost i autonomiju europskih država. U idućem videu ćemo detaljnije obraditi taj dokument, a u ovom ćemo postaviti temelje za daljnje rasprave, kroz usporedbu trenutno postojećih vojnih snaga država EU, Rusije i SAD-a. Moramo odmah razjasniti jedno pitanje. Rusija neće otvoreno napasti EU, a osobito EU neće napasti Rusiju. No, netrpeljivosti će biti, što ćemo također obraditi u idućem videu. Ove brojke su izvučene iz Military Balance 2025, a brojke za Rusiju s jednim dijelom pretpostavljene zbog gubitaka u tekućem ratu. U prikazane brojke nisu uračunate niti vojske Ujedinjenog kraljevstva i Norveške, koje sigurno čine blok s EU-om kroz NATO, niti Turska, također NATO članica koja ima značajne vojne snage. Pogledajmo prvo broj vojnika. Države EU imaju 1.366.000 vojnog osoblja, od čega je 729.000 u aktivnoj kopnenoj vojsci s pola milijuna rezervista. Rusija ima 1.134.000 vojnog osoblja, od toga 585.000 u aktivnoj kopnenoj vojsci i 200.000 rezervista. Na posljedku, SAD ima 1.275.000 vojnog osoblja, u kopnenoj vojsci 447.000, a u nacionalnoj gardi 323.000, uz pola milijuna rezervista. Dakle, na papiru vojske unutar Europske unije imaju dovoljno osoblja da se kao ujedinjeni front ne moraju bojati druge dvije velike sile. Naravno, otvoreno je pitanje distribucije i učinkovitosti tog osoblja zbog fragmentiranosti, no tim pitanjem ćemo se baviti kroz cijeli ovaj video. Što se tiče tenkova, Europa ima 3915 tenkova, od toga oko 2200 modernih ili uglavnom modernih, dok je ostatak zaostao iz hladnog rata, te uključuje modele poput Leoparda 1, M60 Patton ili T-72. Tu silu nadopunjuje 7591 borbeno vozilo pješaštva, na što treba dodati i transportere za pješadiju. Rusija raspolaže sa 2900 tenkova, od kojih je oko 1200 modernih verzija, oko 1000 nemoderniziranih, dok su ostali stariji, te sa oko 4000 borbenih vozila pješaštva. SAD ima najmanje tenkova, 2662, no to su sve moderni Abramsi, uz oko 5000 borbenih vozila pješaštva. Dakle, što se EU-a tiče, radi se o najvećoj floti tenkova na svijetu, iako je polovica njih gotovo neupotrebljiva u modernom kontekstu. Što se tiče artiljerije, ponovno imamo situaciju gdje je EU najjača na svijetu, s gotovo 5000 topova od preko 105 mm i raketnih sustava, bez minobacača. Vrag je u detaljima, jer oko 800 tih topova pripada finskoj rezervi koja nije mobilna, a 600 su zastarjeli sovjetski sustavi u rumunjskoj vojsci. Rusija ima nešto manje od 4000 artiljerijskih sustava, a SAD oko 3400. Taktičkih balističkih sustava EU ima oko 300 i to tipa Atacams, dok Rusija godišnje proizvodi oko 550 projektila Iskander-M. EU posjeduje oko 1400 krstarećih projektila tipa Scalp, Storm Shadow, Taurus ili MDCN, francuski ekvivalent Tomahawku. Rusija, nasuprot tome, godišnje proizvodi oko 1300 projektila Kalibr i KH-101. SAD je ovim kategorijama znatno ispred, s barem 4000 projektila u rezervi i velikom proizvodnjom. Što se tiče dronova, EU je tu u problemima, jer nema pravu proizvodnu liniju niti standardni model. Rusija godišnje proizvede preko 5000 Gerana, odnosno Šaheda, oko 2000 Lanceta i preko 1.000.000 malih dronova.
U artiljerijskim granatama Rusija je također u znatnoj prednosti, budući da proizvodi preko 3, možda i 4 milijuna granata godišnje, dok je EU podigao proizvodnju na oko 1,3 milijuna, od čega veći dio ide u Ukrajinu. U zrakoplovstvu EU ipak ima prednost. Raspolaže s preko 1500 modernih zrakoplova, od čega je oko 1350 višenamjenskih, a 205 jurišnika. Tu su 82 F-35, 538 Eurofightera ili Rafala, 665 Gripena, F-16, F-18 ili Miragea 2000, uz još neke zastarjele tipove. Jurišnici su 137 Tornada ili Su-25 i sličnih, a tu je i 289 helikoptera. Rusija ima 980 modernih zrakoplova, od čega oko 600 višenamjenskih, a 380 jurišnika. Točni tipovi se nalaze na ekranu, pa slobodno pauzirajte video. Moram naglasiti da su zrakoplovi jedno od rijetkih područja u kojima Rusija uspijeva nadoknaditi svoje gubitke novom proizvodnjom. Također, Rusija raspolaže i sa 130 bombardera, što je klasa zrakoplova koje nema u EU. Rusija ima prednosti u borbenim helikopterima, kojih ima oko 400. No sve to je zasjenjeno moći SAD-a, koji raspolaže sa oko 3000 zrakoplova, koji su u prosjeku moderniji i od EU i od Rusije. 120 bombardera uključujući i stealth modele, te 867 helikoptera. To je više od EU i Rusije zajedno, te je jasno zašto Amerikanci nemaju osnovno zdravstveno osiguranje. U protuzračnoj obrani gledat ćemo baterije umjesto pojedinačnih sustava. EU ima oko 40 dalekometnih i 120 baterija srednjeg i kraćeg dometa. Redom, to su 26 baterija Patriot, 10 SAM-T, 3 S-300 uz nešto zaostalih S-200. U baterijama srednjeg dometa najmoderniji sustavi su 3 Iris-T, 10 NASAMS-a, a ostatak su sustavi Hawk, CAM, Aspide, Kub, Buk i S-125. Sustave kratkog dometa čini 27 baterija sustava OSA, 10 Tora i 13 Krotalea. Rusija je ovdje u drugoj klasi, budući da ima 110 dalekometnih baterija i 120 sustava srednjeg ili kratkog dometa. Od toga 70 je sustava S-400, 30 do 40 S-300 i nekoliko S-350. Srednji domet pokriva 60 do 65 baterija Buk, a za kratki domet tu je 28 pancira, 32 Tora i 25 OSA. SAD nasuprot tome ima 58 sustava, što se čini malo u odnosu i na Europu i SAD, ali radi se uglavnom o modernim patriotima. No jasno je da je ovdje Rusija bez premca, na papiru jača i od EU i SAD-a zajedno. Naravno, za SAD je to manje bitno, zato što se oni oslanjaju na svoje zračne snage za obranu neba. Europa tu stoji bolje od SAD-a, no modernih je sustava relativno malo, a jedan dobar dio čine sustavi koje je čak i Rusija rashodovala. Nadalje, važno je pogledati broj vojnih satelita. To su optički, radarski i sateliti za elektronski nadzor. Sateliti za internet poput Starlinka ili EUTEL-a spadaju u civilne ili satelite dvostruke namjene, isto kao i navigacijski sateliti u sustavima GPS, GLONASS ili Galileo. Sa 247 modernih satelita, SAD je neosporni lider. Rusija ima 110 satelita, dok Europa ima 96. GPS mreža raspolaže sa 31 satelitom, GLONASS sa 24, a Galileo 27, što im daje određen paritet. Što se tiče spomenutog interneta, mreža Starlink raspolaže sa preko 7000 satelita u niskoj orbiti, a EUTEL sa oko 600 satelita u niskoj orbiti i 35 geostacionarnih. Geostacionarni sateliti su znatno udaljeniji od onih u niskoj orbiti, što znači da je latencija veća, oko pola sekunde. To čini ovu mrežu težom za upotrebu, za primjerice kontrolu brzih FPV dronova, gdje je pola sekunde latencije nedostatno. Starlink terminali su također oko 15 puta jeftiniji od EUTEL-ovih. Rusija ovdje nije u dobroj poziciji, budući da nema ekvivalentan sustav. Mornaricu nećemo uspoređivati u ovom videu, no EU je tu znatno ispred Rusije, osim u broju podmornica, osobito onih nuklearnih, gdje Rusija ima stanovitu prednost. Jedina nuklearna sila unutar EU jest Francuska, s oko 290 bojnih glava, na balističkim projektilima, na nuklearnim podmornicama, te kroz rakete zrak-zemlja. Ruski nuklearni arsenal je nemjerljivo veći i raznolikiji, s 5500 bojnih glava u sve zamislive načine njihove isporuke. SAD također raspolaže s tisućama i tisućama bojnih glava. 4 europske države, Njemačka, Italija, Nizozemska i Belgija, su pod američkim nuklearnim kišobranom, te svaka raspolaže s 20 bombi B-61, porijeklom iz 60. godina prošlog stoljeća, koje se isporučuju slobodnim padom, dakle bez vlastitog pogona. Te bombe, uz američko odobrenje, mogu koristiti sa svojih zrakoplova.
No, to oružje je zastarjelo, jer bi noseći zrakoplovi bili ranjivi na obaranje protuzračnom obranom, a naravno, korištenje tog oružja ovisi o američkoj dozvoli. Gledajući širu sliku, ujedinjena EU se ne mora bojati ruske vojske. U većini područja EU ima više modernijih sustava, uz više ljudstva. Tome treba dodati i ogromnu gospodarsku snagu te 3 put brojnije stanovništvo. Iz navedenog se vidi i da tvrdnja o osvanjanju na SAD nije sasvim točna. U mnogim područjima EU nadmašuje i SAD, no naravno nije sve u snazi na papiru. Zbog fragmentiranosti na velik broj država, EU ne bi bila u mogućnosti brzo koncentrirati svoje snage na jednom ratištu. Naravno, niti Rusija kao euroazijska država ne može staviti sve što ima u Ukrajinu. No to je daleko veći problem za EU. Barem pola nabrojanih snaga nisu mobilne u smislu da postoji logistika da ih opskrbljuje izvan matične države i da je nemoguće na političkoj razini poslati ih da ratuju negdje drugdje i ostave svoju državu nezaštićenom. To znači da je manevarski dio ujedinjenih snaga EU bitno manji od papirnatog stanja. Kad smo kod političke strane, dodatna ogromna prepreka je europsko jedinstvo. Europljani se teško mogu složiti oko ovakvih pitanja. Primjerice, u trenutnom pitanju razmještaja mirovnih trupa na tlo Ukrajine, svega 6 država je reagiralo donekle pozitivno na takvu ideju. Države koje graniče s Rusijom ne mogu odvojiti snage za to, a neke poput Malte ili Luksemburga nisu relevantne zbog premalene vojske. No EU ima još jednu veliku prednost, a to je savezništvo s Ukrajinom. U odnosu na države EU, Ukrajina ima moćnu kopnenu vojsku i ta vojska je 100% koncentrirana na Rusiju, trenutno i u budućnosti. Ukrajina ima ogromnu proizvodnju dronova, a i ostala proizvodnja raste tijekom tekućeg rata. EU je također investiralo kapacitete u Ukrajini, poput danskog programa za proizvodnju dronova ili Rheinmetallovih tvornica za koje su već potpisani ugovori. U svakom scenariju, osim potpune okupacije Ukrajine, njeno ljudstvo, proizvodnja i borbeno iskustvo znatno doprinose ojačanju fronta protiv Rusije. Na kraju, možemo vidjeti da problem EU-a nije postojeći arsenal oružja. Problemi su u održavanju tog oružja, logističkih mogućnosti da se brzo rasporedi i opskrbljuje, te naravno politička volja da Europa ostane ujedinjena i ne fragmentira se. To je oduvijek bila najveća slabost Europe i nešto što Rusija i odnedavno i ponovno SAD pokušavaju potencirati. No, više o tome u idućem videu. Nadam se da vam se ovaj video svidio i ako jest, kliknite like i subscribe i podijelite ovaj video gdje god možete. Nadam se da se uskoro opet vidimo.